Oči svjetske javnosti posljednjih su dana uperene u Japan. Broj nestalih i stradalih u potresu katastrofalnih razmjera raste iz dana u dan, a svijetom se već proširio strah od moguće nuklearne katastrofe. Provjerili smo strahuju li naši sugrađani od širenja radijacije i smatraju li da bi potres većih razmjera mogao zadesiti i Hrvatsku. Kako komentirate aktualnu situaciju u Japanu? Pa, prirodna kataklizma došla. Mislim, to su stvarno strahote. Pa evo, ja baš razmišljam o ovim nuklearkama, mislite, vjerojatno. Stvarno je to strašno. Eto, skroz su govorili kako je to sigurno. Oni nemaju izvora energije, moraju imati radi ljudi, radi grijanja. Ali evo, protiv prirode se jednostavno ne može. I stvarno je zastrašujuće. S obzirom šta se dogodilo u Japanu, stanje je zapravo jako dobro, zato što su Japanci vrlo disciplinirani i vrlo organizirani, jako se dobro brinu jedni za druge. Tako da mislim da u tom smislu jako dobro. Međutim, tragedija koja im se dogodila je strašna sama po sebi. A što se tiče reaktora, mislim da će uspješno sladati i taj problem. A sad, ovo što izlazi van, znači iz reaktora, to nije ni približno opasno kao ono što se dogodilo u Černobilu i mislim da puno bolje vladaju situacijom. Žalosno je to da se desilo i trebamo svi skupa pomoći da se tim ljudima stvarno poboljša koliko je moguće. Šta mislim o Japanu, o nesreći je loše, a o ljudima sve najbolje što mogu reći. To je kako oni žive, kako su kulturno, kako se ponašaju, to je za mene pozitivno. A ovo što se desilo, to je loše za sve Japance, a ne za Japance i za svijet. Pa strašno, šta reći na to? Svi su osjećamo, ali evo, nažalost, nadam se da se neće ponoviti više. Nigdje. Što vi mislite? Pa grozno, isto, da. Kako onda komentirate činjenicu da zapravo cijelim svijetom proširio strah od širenja radijacije i u Hrvatskoj su svi uređaji za mjerenje radijacije rasprodani? Što mislite o tome? Pa, mislim, opravdano je da se ljudi brinu za sebe i opravdano je svaka predostrožnost je potrebna. Naravno, to je opasno da se ozračimo svi skupa. I opasno je to što radijaciju ne osjećamo nikako drugačije nego pomoću instrumenata. Ali za sad, što se tiče tih japanskih nuklearki, da nije toliko opasnost ni približno kao što su opasnosti od isprobavanja nuklearnog oružja, gdje se nije toliko širio strah po svijetu. Mene to više začuđuje. Pa ja mislim da je opravdan. Eto, ja se sjećam Černobila, vi ste mladi, pa se tog ne sjećate kako su govorili da ništa to nije, da ništa to nije. Sad kažu, evo jučer sam čula podatak da je to bio najveći stupanj radijacije nakon 20 i nekoliko godina. I vidimo što radi Angela Merkel, prije pričala da treba produžiti vijek nuklearkama, a sad je došlo do obrata i sad kaže treba zatvoriti ove stare nuklearke. Znači, ipak je došlo do straha cijelom svijetu, a ne samo kod nas ili Japanu. A što mislite o širenju radijacije? Smatrate li strah opravdanim? Da, bude, ali ne tako opasno da bi bilo opasno za naše. Ipak će to, daleko je to, bude vjetar to odnjači. Znači mislite da Hrvatska nije ugrožena po pitanju radijacije? Ja mislim da ne. Ja pak veruju tak da nije opasno za Hrvatsku, a kak nije opasno? Svakav otrov bi došao tu i opet na nas bi djelovalo to. Ne? I to vam je teško komentirati. Mi kao laici možemo svašta, možemo se samo bojati ili nadas da to do toga neće doći. Evo. Što vi mislite? Pa iz Japana. To za nas ima premalo mogućnost. Može. Može putem zraka, strujanje zraka, vjetrova, smjerova, sve je moguće. To se može desiti i nama. Zašto misli da se može dogoditi nama? Tu nam je krško. Nikad se ne zna što, do čega može doći. Strah je prisutan u cijelom svijetu, opravdan. Zašto misli da je opravdan? Opravdan je zato što se to širiti, mislim, ono. Nema tu vjetrovi, ide dalje to. Dobro, slušaci kažu da ne može doći do Hrvatska i znanstvenici su utvrdili da... Dobro, Hrvatska je mali dio svemira, pa se mi svi mislimo da tu neće ništa biti, ali ja mislim da je moguće. Naše područje je trusno područje, moglo bi, tu su toplice jedne, druge, treće, četvrte, znamo, i takav potres toliko Richtera koliko bilo, čini mi se, iznad 8, vjerojatno bi bilo jako, jako sravnjen Zagreb. A veli da ne može takvih razmjera. Ali nikad nismo sigurni ni u što. Uvijek postoji mogućnost. Postotak, vjerojatnost.
povijesno gledano i ovo zagrebačko područje je bilo trusno područje. Ali svi se vjerojatno nadamo da neće se to za našeg života dogoditi. Jednostavno čovjek o tom ne smije razmišljati. Ja sam u ovim zgradama doživjela da se par puta treslo. To je bilo vrlo slab intenzitet, što stručnjaci kažu. Međutim, jako je neugodno. Eto, ne bih htjela to doživjeti. Nismo pripremljeni, nemamo ništa spremljeno za takav dio potresa ili neke, bilo kakve elementarne nepogode. Nama dođe poplava, već ne znamo što radimo. Mislite li da bi se moglo dogoditi u Hrvatskoj također nekakav potres većih razmjera? Ne, više od 6 ne može biti u Hrvatskoj potres, jer nismo na takvom području. Pa o tome slušamo konstantne priče. Da bi se moglo, znači sam Zagreb već leži na toj nekoj trusnom području i koji bi se mogao desiti isto koji u Japanu, jer naš dio starog Zagreba je na trusnom području, stare zgrade koje se nisu gradile za potrese. A možda Zaprešić Nedjelje smo već počeli ga graditi ono bolje vrijeme kad nije bilo, kad su se osjećali potrese, ali znači tu smo. Pa koliko sam ja čula da naši seizmolozi tvrde da takav potres kao što je Japan u Hrvatskoj nije moguć. Znači u Japanu je bio preko 8, ne znam po skali, a kod nas je moguć 6,3. Znači tako nešto nije moguće. Sad, kako bi se naše građevine nosile sa tako velikim potresom, to je drugo pitanje.